Hvaljen Isuse i Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju More milosrđa. Imam posebnu čast večeras pozdraviti čovjeka kojeg, vjerujem, većina vas već poznaje iz medijskog prostora, ali možda ga ne poznajete onako intimnije, osobnije, što ćemo pokušati večeras doznati od njega u ovoj emisiji u malo ležernijoj atmosferi. Njegovo ime je Tonči Huljić, hrvatski skladatelj i autor brojnih glazbenih brojeva, ali da ne duljimo dalje o njegovom životopisu, krenut ćemo na samu emisiju. Prije svega, lijep vam pozdrav i hvala što ste došli u ovu emisiju. Hvala vam na pozivu. Dakle, nije bilo dvojbe da se odazovem odmah. Ne samo zato što sam napisao misu i sakralni pop koncert zajedno sa čerkom, nego jednostavno zato što ako negdje mogu nekom riječu, točkom, zarezom doprinijeti, da neko počne razmišljati na način na koji sam ja počeo razmišljati, a da ga niko ne sili na to, onda, evo, možda ova emisija dobar put tome da dam neki svoj mali doprinos vjeri kojoj pripadam. Upravo to je nekako i moje početno pitanje. Naime, moram to čak isto reći u nekakvim komentarima koje sam pročitao čak i prije emisije, ljudi budu malo skeptični. I onda kao Tonči Huljić vjernik, pa otkud to? Kako se to dogodilo? Nije baš da u javnosti je to poznato, da tako kažem. Obično vas povezuju sa pjesmuljcima, nekakvim grupe magazin i tako dalje. Ali mene baš zanima to jer mislim da je to jedna vrlo ozbiljna tema zapravo i nešto što ne možete svakom ni podijeliti. I baš bih volio čuti, jeste li odgajani u kršćanskom katoličkom duhu ili je kod vas došlo do određene metanoje, odnosno da li ste doživjeli susret sa živim Bogom, ili se dogodila neka promjena u jednom trenutku ili je to bio postepeni nekako dolazak u vjeru? Bez daljnjega, bilo je postepeno. Znam puno situacija u kojoj je dijete odgajano u katoličkom duhu od malih nogu, pa je jednostavno krenulo svojim putem. To mu je bilo kao da ti neko toliko prirodno da ti pokuša uvaliti vjeru, jel? Kao što moraš pit, jest, imati sve neke biološke aktivnosti i tako dalje, tako ti neko priča o vjeri. Puno je kvalitetnije i sadržajnije. Pritom, ne treba zanemariti da postoje od malena predodređeni ljudi da svjedoče vjeru. Od malena, od malih nogu. Recimo, Isus je bio jedan od tih koji je od malih nogu znao zašto je poslat. Jel? A mi drugi smo zapravo neki oblici, sad kad pogledam iz ove perspektive, jer bitno je iz perspektive koje gledaš, mi smo tu da potpomažemo svojim radom, svojim djelovanjem, svojom ukupnom slikom. Ja znam da ta ukupna slika u meni nije bila baš sjajna, ali ja sam baš uživao u tome. Što sam bio uspješniji, bio sam sve više anatemiziran. Međutim, u jedno životno doba prije 10-15 godina je došlo do zasićenja takvim oblikom života koji je bio samo borba za prijestolje i moć. I onda kad dođeš tu, onda je borba da odbraniš to. I tako. Stalno neka borba, ono, čemu? Pa ja samo pišem pjesme. Ja? I onda dođe taj trenutak kad kažeš sad stani. Ja sam pokušao par puta pobjeći od tog stila života još početkom 2000. Jel? Početkom milenija. Uvijek negdje početkom svake dekade odlučim nešto drastično promijeniti u svom radu. Ja sam se počeo okretati polako o instrumentalnoj glazbi. Ja sam se odlučio baviti samo time. Međutim, onda sam i tu upao u hiperproprodukciju. I to je razlog taman
odluka, jedan od razloga zašto i nismo odšli, onda rekao, čekaj, puno ću lakše pressing pisanja pjesama podnositi u Splitu nego ovdje u Londonu. Jeste, sviđao mi se stil života, ali ono, ako me već neko treba maltretirati s pjesmama, nek me maltretira doma. Pritom nisam više trčao za parama, nego jednostavno sam negdje tražio sebe i put kojim treba ići. Tu spočeo lutanja, sam kupovao firme Croatia Records, pokrenuo sa partnerom televizijsku produkciju, objedinio to sve zajedno. Onda sam prodao Croatiju Records, ni sam ne znam zašto, jednostavno nije mi bilo, znam zašto sam je kupio. Kupio sam je početkom 2000. kad sam odlazio za London da svoje izvođače, ja sam imao pod okriljem 90. godina 18 pjevača, znači to je bilo nahraniti pjesmama. 120 pjesama godišnje. Ja i žena smo počeli polako upadati u depresiju. To je bilo jedno vrzino kol, to više nije bilo niti smisleno, niti sad, to je samo se valjalo. Normalno, tad su se počeli javljati da radim svašta, da uvaljujem publici. Međutim, ljudi za koje sam ja radio imaju svoje bendove, bendovi imaju svoje žene, djecu, svi moraju hraniti sve i svima je bilo jako bitno da rade. A poluga da rade su bile moje pjesme. Okay? I sad to postane već malo opterećenje. Gubiš sebe. U jednom trenutku, dakle, počeo sam kupovati, prodavati firme, baviti se svim i svačim samo da izađem iz tog začaranog kruga. Slavu sam ostio, sa 21 godinom postao sam slavan, tad jugoslavenska zvijezda. Ne znam, sa 26 godina sam bio najpoželjniji, kako sam, momak, neženje ili šta. Pritom sam sa Vjekoslavom od 18. godine, a se to sve moralo skrivat. Vodiš dvostruki jedan paralelan život koji postane naporan. Ja sam normalan, obiteljski, odgojen čovjek. Sin je jedinac normalnog tate i mame koji su radili svoj posao da bi oni mogli ići ujutro na posao. Ja sam morao cijeli dan biti po raznim školama. Tako da sam cijeli život bio u dvije škole, čak u srednjoj školi. Sad baš gledam kako se ta priča vraća u moje vrijeme. Bio je Stipe Šuvar koji je radio ono usmjereno obrazovanje. Ja sam tad trebao iz osnovne škole otići u Kovino Tokare za raditi u škveru. Srećom, već sam bio u srednjoj glazbenoj školi. Normalno da sam svake godine tražio da se ispišem iz te glazbene škole. Koje dijete voli, muško dijete, svi svirat klavir. Curice vole, one odmah vole svi svirat klavir. Kad uđu u pubertet i upoznaju prvog momka, više im se ne da. A kod muškaraca je drugačije. Kada shvate da te curice gledaju zato što sviraš, onda te tek počne interesirati učiš svirat. Dakle, da sad se vratim na temu, ja sam imao pravo birat. Odšao sam u srednju glazbenu. Pa je to se spojilo sa srednjom umjetničkom. Pa je tome dodan novinarski smjer, tako da sam čak išao u tri srednje škole jedan semestar. I počeo sam se, dakle, baviti s vama ovu pričam da se vidi. Dakle, u crkvi bi išli od prigode do prigode. Neko se vjenča, idemo prijateljima na krštenja i tako dalje. Idemo za križem, ja sam hvaranin iz Jelse, pitve i onda su tu stalno te čarke ko je bolje pjevo, ko je misto bolje pjevalo na misi. Jedan dio od toga, dakle, da se vidi polako taj mozaik koji se stvarao, jedan dio toga sam stavio u ovu misu Mediteranu. I to je jedini dio koji je na hrvatskom jeziku, sve ostalo je klasična latinska misa, priznata od Vatikana sa certifikatom i arhivirana. I to pismo imam, potvrde, jer bez takvog nečeg ne možeš se deklarirati da je to da si napisao misu. Ne možeš sad baš doći sa ulice. Postoje pravila, ta pravila su ispoštivana.
napravljena i došli smo dakle do trenutka kad upisujem fakultet, najuredniji student, sve u roku dolazi četvrta godina fakulteta i dolazi Kokolo. Koji fakultet je bio? Pravni? Pravni. Pravni. To je ono kad god nisi znao šta ćeš, a da ostaneš doma ono kod mame i tata da upišeš pravo, tako je bilo u Splitu. I onda su se desile turneje. Znači, do 90-ih sam zapravo, do početka 90-ih sam bio konstantno na turneji sa magazinom jedno 5-6 godina. Konstantno. I tad su počeli neki prvi susreti sa vjerom kroz Hrvatske katoličke misije, jer smo 4-5 godina zaredom, uvijek u petom mjesecu, nakon što bi završile te velike turneje, po svim zemljama tadašnje Jugoslavije, išli bi odmoriti dušu pa bi išli u Njemačku. Fra Marinko je tada u Stuttgartu bio organizirao nam turneju po hrvatskim katoličkim misijama. I svake godine smo to jedno 4-5 godina radili. Vikendom bi imali koncerte. A u toku tjedna bi se zapravo odmarali. I sad se tu počneš kretati u jednom ambijentu koji ti... Sad jedan put počinješ stanovati u nečemu gdje si počeo, gdje bi odlazio od prilike do prilike. Ja nisam čovjek kojega se da lako nagovoriti na neke stvari i nikad nisam volio i ne bi htio da iko ovu emisiju shvati da sa moje strane uvjeravam nekoga da postane vjernik. Ja sam svoj put našao. I da me pitate te danas, pustio bi da čovjek sazrije i da se sam odluči krstiti. Ne bi ga kao malo dijete, jer to je čista forma. Evo, krstili smo dijete, a ono ne zna za to. Dobro, to je jedna milost koju sa 15 godina, čovjek primi da kasnije može oživjeti. Tako je. I sa 15 godina orobi trafiku. To dobro, da. A krštenje kao. Mislim da u čovjeku vjera treba sazrti. I ne možemo mi kroz jednu emisiju nekome ulit u glavu, u dušu, u srce vjeru. Do tog puta svako treba doći, ali se mora potruditi. Ili će ga, ako je odabran, on dovesti do toga. Nađe on načine. Ima znakova po putu koje u početku ne primjećuješ. Duga desetljeća ih ne primjećuješ. A onda ih počneš primjećivati. Taj put nije lagan. Kad se odlučiš na taj put, on nije lagan. Znači, odricanje. Odricanje je puno stvari koje si volio, ali te vraća u jednu introspekciju, nutrinu, mir i promjenu stila života i načina života. Da, to sam htio pitati. Obzirom da ste, ajmo reći, čak hiperproduktivni bili u stvaranju glazbe, kad ste imali vremena za sebe i baš napravi tu introspekciju, kad ste osjetili da vas Gospodin možda zove da više ostanete sami i sad ste smanjili malo intenzitet stvaranja glazbe, je li imate to vrijeme za sebe kad promišljate o svom životu, o vjeri, o obitelji, o budućnosti i tako? Imam. Ja znam da će to mnogima zvučati apstraktno, ali ja ne mogu ući u dan. Meni dan započinje sa molitvom. Da ste mi prije 15 godina to rekli, ja vam se nacerio otvoreno u lice i rekao da nešto... Da ste se zabunili u najblažem obliku riječi, a u sebi mislite ovaj nije pri sebi. Jednom kad se u to uđe, nema izlaska. Nema izlaska, ali ima puno više razgovora sa samim sobom. Puno mi više paše samoća. Ja bih rekao za sebe da sam probuđen. Da sam probuđen. Sad jako ciljano, targetirano idem i mislim da sad prepoznajem put koji trebam ići. A prije sam udarao
ono, sve u 16, udaraš, na veze, samo da se kotrlja. Prije mi je bilo biti, prije je bila to borba, igra prijestolja. Kada dođeš na to prijestolje, onda je borba da to očuvaš. Onda moraš biti surov. A ja nisam rođen surov, ja sam rođen mekan, ajmo to tako kazati. Ja sam sin jedinac, nemam braće, nemam sestara, uvijek sam imao široki krug prijatelja. Roditelji su mi, majka je sa otoka Krka, otac sa otoka Hvara. Puno je znakova u mojoj obitelji bilo da neko treba preuzeti barjak i da počne širiti neku poruku. Ali ja ne volim poruku nametati. Ja je suptilno prikazujem. A oni koji su pozvani ili određeni da trebaju vjerovati, onda će oni to prepoznati. Kao što sam ja prepoznao u jednom određenom trenutku, samo sam prepoznao i počeo razmišljati o tome. Počeo sam čitati Bibliju. Da se razumijemo, ja bih modernizirao rječnik. Međutim, ona je toliko se kroz stoljeća prevoda iz negdje čak izgubila smisao u prevodu. Mnoge stvari kako su kazane. Da, grčki po meni, izvornik pogotovo. I on već je tu krenulo. I lagano je tu već krenula manipulacija. Da se razumijemo, ja kao skladatelj, ja moram biti manipulator. Ja manipuliram emocijama. Isus nije manipulirao emocijama. On je bio čista esencija emocije. Ali oni koji su se sakrivali iza njega, kroz stoljeća i radili u njegovo ime sve to što su radili, su sigurno malo to deformirali. Ja sam mišljenja da sam ja evo tu jednu svoju malu ulogicu po pitanju vjere uradio sa ovim sakralnim koncertom, sa misom Mediteranom, da sam našao svoj prostor, da se ona polako, evo danas smo dali ruku i to su oni htjeli da dam ruku, da su sigurni da su to dogovorio. Dakle, izdanje u Americi, da sa misom idemo dalje, da kao solisti mi dolaze jaki gosti. I to je neka moja uloga. Znate, ljudi koji su dolazili, to sam danas pričao na jednoj drugoj televiziji, ljudi kada su dolazili na ovu misu, na pravi izvedbu, to je, ona je bila u galeriji Meštrović u Splitu. Ja sam tražio da mi ne bude nikakve muzike prije mise. Dakle, ljudi ulaze u tišini. Sad smo gledali od ozgo, pa mi je to bilo simpatično, ovo članovi zbora i tako. Gledali smo kako ljudi ulaze unutra i sad to je impozantan prostor. I onda ne znaju stvari, ljudi su došli, a ne znaju na što. Pa bi klekli, pa bi se prekrižili. Svaki drugi, treći bi to učinio. Tako da, evo, koristim ovu priliku da iskomuniciram. To je dobar dio, zapravo to je jedina misa, zapravo prva pop misa u svijetu koju možete slušati najnormalnije u autu, da vam bude i zabavno, ali i kontemplativno. Možete slušati na plaži. Možete slušati kad se opuštate, a ima dosta dijelova na koje se može plesati. I ona je u duhu ovoga vremena. Ona je prilagođena ovom vremenu. Ja se nisam trudio nadmašiti ni Beethovena, ni Baha, ni Mozarta. Su mnogo jači od mene po tom pitanju. Ona je na latinskom jeziku, ali čini vam se da sve razumijete. Moram vas pitati kako je uopće došla ideja da stvarate pop misu, što je nešto, evo rekli ste sami, jedinstveno u svijetu, i traje odvažnosti usuditi se zapravo napraviti jedno takvo djelo. U današnjem vremenu, ja bih rekao, čak mi katolici nekad znamo biti vrlo zločesti i teško ocjenjivati nešto što se kosi sa tradicijom. Jel? Na sreću, ja sam bio svjestan izazova da je to vrlo izazovan zadatak. Dobio sam poziv od svog prijatelja kojeg nisam čuo 2-3 godine, koje jedan od karizmatika, Josip Lončar, koji je rekao da je dobio poruku u snu da moram napisati misu. Ok, to je bilo u vrijeme prvog lockdowna.
I tad počinješ, te stvari su onako zove, opa čekaj, oko nas je opća pošast. Super ako je to moj za zadatak tome, ali mislim da tome nisam dorastao, ali me isto kopkalo. Kao test napisao sam Ave Mariju. Ja sam, kad je počeo taj prvi lockdown prošle godine, ja sam se vratio iz Londona sa rada na instrumentalnoj ploči, jer ja sam tad krenuo putem instrumentalne glazbe. Bio je koncert na Tomislavcu sa Zagrebačkom filharmonijom, bilo je sjajno primljeno. I ljudi su se iznenadili, isto tako su došli tamo ne očekujući i ne znajući na što dolaze. Ali su došli i ostali. I bilo ih sve više, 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 više. I nisu htjeli da to stane. I kad sam vidio da je taj test prošao, prije toga sam krenuo sa Zagrebačkom filharmonijom, napravio sam obradu Dva put sam umra, ona pjesma. Ja. I vidio sam da to polako pušta korijenje jednog novog života. Krenuo s tome i onda je sad taj put odjedan put bio presječen u trećem mjesecu. Imao sam dogovorenu turneju sa filharmonijama po svim centrima u regiji sa njihovim nacionalnim filharmonijama. Imao sam u 10. mjesecu dogovorenu turneju po Latinskoj Americi, Paragvaj, Urugvaj, Čile i Argentina, 5 nastupa. Sve to otpalo. Ja sam imao vremena, bilo je iluzorno da u to vrijeme pišeš neke dobre pop pjesme, jer čemu pisat kad ih ne možeš poslije materializirati. I drugi znak kojeg više nisam mogao zaobići, da su ti Amerikanci koji su danas bili tu, došli i kad čuli Ave Mariju, rekli ovo je jako dobro, zamisli kad bi napravio oratorij ili misu u ovom stilu. E, to je već bilo nešto što ne možeš izbjeći, jer sad se osvrćem oko sebe i to je preporuka svim onima. Prepoznat ćete jedan život koji ne vidite, a možete ga vidjeti. Ali morate pročitati te znakove. Morate ih znati čitati. Kao što sam ja, čitao sam Bibliju, studirao to, gledao, nije lako. To je arhaičan jezik, dvosmislen, nekad i trosmislen, ostavlja previše slobode u interpretaciji, tumačenju, u tumačenju. I tako to počne. Kako je došla onda inspiracija za misu? Mislim i na glazbenu interpretaciju. Ste tu koristili, može se baš prepoznati taj mediteranski anštih u tome svemu. Hoće li to biti i nešto prepoznatljivo hrvatsko, da tako kažem, baš ta misa. Mislite li je prezentirati svijetu, obzirom da ste rekli da će se u Americi snimati? Biće ona u cijelom svijetu. Mi to sve radimo. Biće u Šembrunu. Sad je trebalo u Beću biti prezentacija za novinare, za pres, gdje smo trebali izvest par dijelova mise. Međutim, evo, sad nam se to desilo, to što se desilo. U Kursalonu smo trebali imati, to u centru Beča, glavni park. To je recimo sad bivši kancelar Kurz radio proslave svojih pobjeda i tako dalje. Međutim, evo, pogledajte na tom primjeru kao mlad. On je izuzetno mlad čovjek koji je došao na čelo jedne velike zemlje, jednog imperijalnog carstva. Zapravo, Austrija i Austro-Ugarska je početak rada na Europskoj uniji, samo tad to nije bilo jasno. Ali objektivno to je bio početak. Mlad čovjek dobije dijete i abdicira i povuče se. Vidite kako je njemu sada u tim godinama promijenio život. Ali ništa nije slučajno. Možda je to dobro za njega. Možda je dobro za njega. Rijetko ko sa tako malo godina je došao na čelo, ne znam, sa 28 godina, da te neko gurne na čelo vlade jedne velike zemlje. Može čovjek lako izgorit u tome. I to se desilo. I to se desilo. To je kad te ponese. Možda je i mene ponijelo. Ja sam doživio neko otrežnjenje. Srećom, bilo je materijalno. Udarilo je po džepu, ne po zdravlju.
i dan danas sam zahvalan da je, valjda to je bio taj šamar, ono, očinski, evo, sad ćeš malo doći sebi. I bi tako. Puno bi pametnije bilo, normalno, da sam ranije krenuo u to. Ali ulazak u vjeru predmnijeva ubijanje killer instinkta koji je u biznisu jako bitan, najbitniji. Taj killer instinkt, da imaš instinkt odreagirati odmah, pobijediti protivnika ne birajući sredstva. To je za uspjeh u biznisu. Međutim, ta tekovina civilizacije nije baš to što je gospodin htio od svih nas. Da to toliko se zanemari milosrđe, da se zanemare osobe do tebe, da stvari uzimaš zdravo za gotovo, sve do jednog trenutka. Mi puno uzimamo stvari. Život nam se sastoji od toga da stvari uzimamo zdravo za gotovo. Onda dođe bolest, onda dođe bankrot, onda dođe preljub, onda ti se dijete, ne znam, ode u se drogirat. Ja, kad se okrenem oko sebe, ja imam predivnu porodicu i iz takve sam porodice došao. I to treba znati cijeniti. Ne možeš ih stalno zanemarivati, stalno biti na putu. Sad smo svi uključeni u zajednički umjetnički biznis, ajmo to kazati, ali to više ne gledamo kao biznis, nego kao užitak. Pa što sam to htio pitati, kolika je zapravo granica između toga da producirate i radite glazbu koja je više, ajmo reći, da bi se naplatili, da bi zaradili od nje, a koliko imate vremena kad stvarno radite glazbu iz svog gušta? I je li vam teško možda nekad, obzirom da ste morali proizvesti određeni broj pjesama godišnje, je li vam došlo do zasićenja da kažete dosta mi više i glazbe i svega i ono? Pa rekao sam to prije, u jednom prijašnjem odgovoru sam to kazao, da. Ono, jednostavno, pukneš ko kokice u neko doba, jer jednostavno uđeš u depresivna stanja. Ja znam pokojni Đorđe Noković, on je ušao u depresiju. Nikako izaći iz tog kola. Možda da se okrenuo vjeri, bi tako se ovaj... Koliko vam znači to što zapravo sa suprugom zajedno možete i raditi? Olakšava posao. Skraćuje put. I razumije se, ja sam nju odmah, ona je bila u prvom redu pjesnik i sretne okolnosti je ona pjesnik i književnik. Samo pjesnik i književnik može biti tekstopisac. Sve ostalo su priručeni tekstopisci koji žele zaraditi pare, biti nešto slavni, živjeti od toga i tako dalje. Ja sam nju iz... Ona je adaptirano pjesništvo. I to se vidi. Zato su njeni stihovi različiti od drugih. Bolji su od drugih. To uopće nema dileme. Ne zato što je to moja žena, nego zato što je to činjenica koja je jednostavno priznata u ovim svim područjima. Veliki dio mog uspjeha je to što je ona uz mene i što piše te i takve tekstove. Ali ja ciljam, ja nišanim, a ona daje municiju. Ja znam šta hoću od pjesme. U početku sam ja sam radio tekstove, pa sam onda jedan određeni niz godina radio sa Nenom Ninčevićem, pa sam Marinom Tucaković, ali sam stalno pripremao nju na to. Evo, nismo se baš naradili ove godine, ali tih 6-7 pjesama što smo izbacili u ovoj godini su sve polučile zaista veliki uspjeh, evo, uključujući sad ovu zadnju od Graše, koja je evo, u roku 4-5 dana zaista... Ne on više upotrebljava te riječi, pokorila regiju, ali profunkcionirala na način da je vrlo brzo se uspostavlja. Jedna vrlo... Da, jako slušana u kratkom jedna zapravo pjesma koju se ja bojao pustije sa ovakvim oblikom aranžmana, ali ja sad tako radim. Ja radim instrumentalnu glazbu i htio sam takav aranžman, onda sam ga se poplašio kad smo došli kraju. Poplašio sam se da mi ne preplaši aranžman publiku. Da ne dobiju osjećaj,
ja nisam vrijedan ovo slušati. Dosta sam ga adaptirao, smanjio intenzitet svega onoga što je bilo unutra i ostavio ono što nam se stvarno sve sviđalo svima. Mogu sam ga još reducirati, mogu sam staviti bolji flow, bolji groove neki, jači da se malo više ljuljaš uz tu pjesmu, ali ne, baš smo rekli, ajde da vidimo, jer mi se baš učinilo da se u narodu počela dešavati da je cijela ova katastrofa koja nam se dešava, a bojim se da nije jedina. I bojim se kad to izričem naglas, jer u posljednje vrijeme, zadnju godinu, ajmo kazati samo to tako, recimo da mi je pojačana intuicija. Pa, puno primjera je bilo toga da se, dakle, da. Ne bi htio pričati, ulaziti u neke apstraktne teme, ali sa jačom vjerom, kao da neke stvari počneš čitati prije nego što su napisane. Evo, ovo je sad dio emisije kad ćemo napraviti jednu kratku pauzu. Nakon pauze ćemo pustiti telefone naših gledatelja da se smiju javiti i postaviti neko pitanje. A sad ćemo pustiti insert koji, odnosno Ave Marije, koja je prethodila stvaranju mise Mediterane. Pa eto, uživajte u toj izvedbi. Ave Maria.
Hvala Isuse Marije, poštovani gledatelji Laudato televizije. Vraćamo se natrag u emisiju More milosrđa. S nama je večeras Tonči Huljić. Evo, Tonči, prethodno smo razgovarali upravo o tome koliko je... Kutuka vjeri. Da, ali baš me to i zanima. Koliko je zapravo vama obitelj, osim ovog što ste rekli suprugu, ali meni je zanimljivo i možda i rijetkost danas, nažalost, da ste uspjeli tolike godine ostati u braku zapravo i da ste sretni u tom braku. Koja je zapravo nekakva, ajmo reći, formula uspjeha, što se voli reći, ali ja mislim da je upravo ta vaša povezanost kroz posao i neki teme da ste zadovoljni i privatno ili obrnuto. Dakle, ako toga nisi bio svjestan prije 20 godina, onda sad čitaš to kao test. Dakle, baš ja mislim da ti on da prilike dati slobodu, dopusti demokraciju, ali demokracije su prava i obveze. Tako. E, ja sam imao stvarno sreću u životu da sam je uspio pronaći. Od trenutka kad sam je vidio, ja sam je tražio godinu i pol dana. Tad nije bilo mobitela. A što je najljepše ili najgore, nisam znao da je to ta Vjekoslava Tolić koja je stalno čitala pjesme u recitatorskoj grupi i tako dalje, kad su bile školske priredbe, stalno bila nagrađivana, još kao dijete, jel? A bez brige, nije korona, to je sve riješeno. Nego sam danas stvarno malo je hladno banka bilo. Dakle, bila je u školi sam. Dakle, bila je moj susjed kad je ona, neko kratko vrijeme smo čak bili i susjedi, kuća do kuće. Kad se ja doselio u Tršansku ulicu, ona je tu već živjela. Onda je poslije ona otišla na me. Ja to ništa nisam znao. Samo sam jednom izašao iz kina i ugledao prelijepu ženu, djevojku. I sad vidiš djevojku u bijelom kaputu koja je prošla sa dvije prijateljice isto u bijelom kaputu. Dakle, sve su u nekim bijelim kaputima. I vidiš je i kažeš, to će biti moja žena. Pa kako to? Kako to? Nevjerojatno. E, ne znam. To on zna. Da, da, da. Sad iz ove perspektive, sa ovim iskustvom koje imam, i onda je tražiš. Ne znaš koga tražiš. I šetaš po rivi, po rivi, po rivi i napokon je vidiš. Onda se raspituješ ko je zna, ko je ona. Kad ono, to je ta dosadna Vjekoslava Tolić koja stalno recitira i čita svoje pjesme. Dosadno. U osnovnoj školi. I onda nešto što sam ja smatrao kao kaznu. Bio je jedan splitski festival. Ja sam taman počeo svirati sa grupom Dalmatinski magazin kao balavac. Imao sam nepunih 18 godina. I nisu me htjeli pustiti na binu, što je mene užasno pogodilo, nego idi ti dole u orkestar pa kao sviraj klavir. Ne trebaš nam još i ti, ti si ovdje ono sporedni član. Da, ali ja tu sjednem za klavir i ono što sam smatrao da je bilo meni poniženje, što me strašno pogodilo i tako dalje, pokazalo se kao moj najbitniji, jedan od najbitnijih trenutaka u životu. Ona je sjedila u prvom redu točno preko puta mene. Slučajno. Ili opet slučajno. Da, malo previše slučajeva, ali tako? E, sad je i ona primijetila mene, a i bilo je nekih porukica prije toga. Mi smo svirali u tada u jednoj bašti na Zvončacu, zvala se bašta Zvončac. Vikendom smo kao svirali, tad nismo bili još popularni. I ona je odmah na sljedeći nastup došla sa prijateljima. I sjela stoli ispred bine i tako dalje. Ja sam sišao sa bine, nakon završetka koncerta, ja ću te pratiti kući, jel može? Pa da, ha, ha, da, i tako dalje. Dobro. I od tada se pratimo kroz život. Ma, evo, lijepa priča. A sad imamo jedan poziv kojeg ćemo pustiti. Hvala Isuse Marije, izvolite. Hvala Isuse.
Čujemo se. Andrija Jermetkovića, pitao gospodina Tonča Kuzića, koja je njegova njemu najdraža pjesma i zanima me kad bi mogla neka biografija u knjigi izaći. Dobro, hvala vam. Jeste ne mogu razumjeti pitanje koja vam je najdraža pjesma. I kad će biti knjiga u meni. Da. Jedna već postoji, ali su izdali Englezi. A drugu već koju treba se raditi ovdje, već 2 godine pokušavaju nekako doći da uhvatim vrijeme da se počne to raditi. Tako da se i radi na tome, mada ne znam, znate, danas svako može izdati knjigu o sebi. Ja nisam pisao ni ovu u Engleskoj, niti sam koga plaćao da piše tu knjigu, niti to ovdje radim. Ljudi su sami to uradili. Opet slučajno. Što se tiče najdraže pjesme, ne mogu odgovoriti na to pitanje. To je uvijek ona koja je upravo izašla. A to je ovoga trenutka, Petro, jel ti reka ko? Ali ne mogu se odlučiti. Ja stvarno, eto, neskromno mogu reći da mislim dovoljno pjesama antologijski da... Svaku sam radio sa jednakim žarom i ljubavlju. Pa čak i one koje nisu prošle, pa čak i one koje su bile pljuvane. Imam ja jedno pitanje. Što zapravo vi volite slušati? Sve. Sve. Imate sve. Neke ono najdraže bendove ili pjevače koji su vam bili neki određeni uzor? Jeste, da. Ali to je garnitura koju današnja generacija ne zna. A ono čime sam blagoslovljen je činjenica da me mladi naraštaje vole, djeca me vole, vole me tineđeri, to što je čudno. Ja nisam išao za tim, ali upravo ta priča sa Madre Badešom, koja se nekako poklapa sa rastom vjere. Sam imao poriv da to uradim. Da uradimo baš nešto potpuno nekomercijalno, onda jedan put to postane komercijalno. Da, Madre Badeša, cijeli taj opus mi je nekako nešto što smatram da je najbolje što sam napravio, a iz toga svega izašao i ovaj zvuk Mise Mediterana i ovog Mediteraneo instrumentalnog duplog CD-a. Kako to da vi zapravo niste postali pjevač? Jer osim što ste tu u Madre Badeši, govorim za ranije neko razdoblje, da ste neku solo karijeru ovoga gradili. Meni ni danas nije drago kad me neko tretira kao pjevača ili kad mi dođu novi i kaže evo ga onaj pjevač. mama, evo ga onaj pjevač. Ne znam, to mi je da se sad ne uvrede svi ljudi sa kojima ja radim, ali iz moje perspektive to je kao da kirurgu dođeš i kažeš mu da ide vaditi krv. Ali ovaj tip teksta i vrlo dvosmislenih, troslojnih poruka koje ti tekstovi skrivaju kroz jednu oblandu humora, taj tip teksta stvarno je tražio jedan specifičan glas. I ja sam zapravo cijeli život pjevao ovim glasom. Takvim glasom pjevao i Bee Gees. Trebate čuti kako oni zvuče u studiju. Mm-hmm. Bez da se to na kraju u obličju onaj zvuk kako mi znamo te Bee Gees. I sad vidim sve više ljudi počinje pjevati u tom falsetu. Otkud došla ideja za, recimo, spot u kojem vi čekate tu imaginarnu djevojku i ovoga, i to je baš meni zanimljivo napravljeno. I svi vas gledaju, promatraju u tom malom mjestašću. Vi svaki dan dolazite i plešete kao s nekom osobom koja ne postoji. Koja je zapravo tu poruka iza toga? To je za pjesmu Ja sam rojen da mi bude lipo. Taj tip, taj imaginirani lik kojeg ja glumim, nije baš sav svoj, ali je dobro čudan i sijava ljubavlju. Mi danas, kad čovjeka koji sijava ljubav, koji je miroljubiv, plemenit, gledamo ga kao čudaka. I to je poanta te pjesme. Mi danas vjernike gledamo kao čudake, nešto kao nisu u ovom vremenu, nisu ova. A
To samo govore ljudi koji još nisu probuđeni. Veliki dio njih će se probuditi, kao što se ja probudio. I ne stim se toga da pače. Ono, kaže, ok, prije sam... Da li sam idealan vjernik? Nisam. Ali ne postoji idealan vjernik. Samo je on bio idealan i samo Isus bio idealan i Bog. Mi demonstriramo svoju vjeru boreći se protiv svojih slabosti. Svaki dan smo na kušnji. Svaki dan u tebi proradi čovjek. Svaki dan u tebi proradi killer instinkt. Dovoljno je samo da ti auto ispred tebe naglo zakoči. Odmah krene psovka. Iskontrolirati da ti to ne uđe preko usta, a da nisi izbacio taj bijes iz sebe, to znači to. Svi imamo na dnevnoj bazi svoje demone. Jer ona druga strana, što ti više, još ja sam rekao svojima iz zbora i orkestra, očekujte da nam se neobične stvari počnu dešavati. Jer sad ćemo, ono što kažu, čačkat nečku, jel sad? Sad se ovaj drugi budi i kaže čekaj, nećemo tako. Ja sam mislio da si ti na mojoj strani, a ti ideš na drugu stranu. Kad bi vam pričao šta se sve dešalo za vrijeme rada na misi, do toga kad su demo snimke bile gotove i ne mogu ih ponoviti, da miroljubiv pas koji je u dvoru ispred mog studija ugrize, miroljubiv pas sa kojim se svi svaki dan igramo, bacamo mu lopticu i tako, i čista mira, bijesno ugrize ton momka koji je to radio. Da sam ga ja svaki dan pitao, jer to je bio dug rad na demo snimkama koje su poslije bile predloška za izradu nota i svega, da sam ga ja svaki dan pitao jesi li backupirao. Nikad u životu kada uđem u studio ne pitam tonca, aranžera jesi napravio backup. Jesmo sigurni da imamo... Da, on je backupirao. Svaki put sam to pitao. Ali je backupirao u svoj kompjuter. I ugrizao ga je pas. I došao se napit vode u stresu. I ispala mu je čaša. Gdje je ispala? Na kompjuter. I kompjuter je crko. Nema šanse da ponovim to što je... Jer to što sam ja radio u studiju, ja sam zapravo u studiju stvarao. Doma bi radio nekakve ono šalabaktere, pisao akorde, tada, ali sve je bilo prepušteno da se dešava. To mi je bilo jako bitno da se prepustim i da budem vođen. I to je bilo tad, ti trenuci. I to se je desilo. Jedino što se uspjelo spasiti je bila ta misa. Super. I cijelo kompjuter. Našli smo čovjeka, ne pitam koliko košta, ali ovo ćeš izvaditi van. Ovo ćeš spasiti. I kad ne vidio krvi iz očiju, tad je ono proradila ova druga strana killer instinkta. To mora biti spašeno. I bi spašeno. Imali smo još gomilu stvari taman prije nego što se to počne, prije praje izvedbe, ali sad bi to izgledalo kao bajke. Ali da, bili smo svi spremni da nam se počnu dešavati. Ajmo, spačke, sitni problemi koji mogu prerasti u velike probleme. Imamo još jedan poziv kojeg ćemo primiti. Hvaljen Isus i Marija, ako ste još na liniji. Halo, čujemo li se? Tko je s nama? Slabo čujemo. Režija, možemo pojačiti malo. Dobro, možda nam je otišao gledatelj. Predug sam, ok, skratit ću. Da, i upravo je to zanimljivo. Ne znam jeste li prije doživljavali takve stvari koje ste sad spomenuli za misu, kad ste stvarali svoju glazbu. Jeste imali te sitne nekakve znakove koje bi mogli prepoznati kao napasti u tom smislu? Ne. Da, to je zanimljivo da se to počelo događati tek sa ovakvim dijelom. Baš je bilo nekoliko gotovo stvari, situacija da smo zamalo morali obustaviti rad. I sve su bile tehničke prirode. Gdje se nikad to nije dešavalo.
Nije, i vjerujte mi, stvarno ne pretjerujem. Da. Ali smo bili spremni na to i rekao sam svima koji su... I svi ljudi koji su oko mene. Ja živim tik uz crkvu Svetog Roka. Tu sam kupio kuću. Svi moji radnici su vjernici, duboki vjernici. Nisam išao za tim. Znao sam samo da nedjeljom stalno idu na misu. I svi, jednostavno, moja djeca idu sama od sebe na misu. I tako je bilo cijeli život. Sad ćemo primiti ipak još jedan poziv. Mislim da se gospodin vratio. Hvala Isusu Marija, izvolite. Halo. Halo, čujemo vas. Hvala Isusu Marija. Uvijek je. Ja zovem iz Osijeka. O, pozdrav. Ja bih pozdravila gospodina Huljića i toliko mi je bila ta predivna pjesma ovo zadnje što ste pustili. Ja sam se sva naježila. Ja se njemu divim, on je prekrasan, ja ga strašno obožavam. Zato što je Dalmo, što je moj pokojni muž isto bio Dalmatinac. Ja ga jako obožavam i sve njegove pjesme volim. On je super čovjek i ja ga puno pozdravljam i želim vama svima blagoslovljen i sretan Božić i gospodinu Huljiću i njegovoj obitelji. Ajde, puno hvala i pozdrav od gospođe Branke iz Osijeka. Hvala i vama na ljubavi koju pokazujete. Evo, hvala gospođi Branki. Mi smo sada pri kraju ovog drugog dijela emisije. Samo još za kraj bih htio postaviti, odnosno jedno pitanje. Mislite li dalje raditi na nekakvoj možda čak i duhovnoj glazbi? Ili imate tih ambicija? Ne znam, ja sam se prepustio, pa šta bude? Možda još koja misa padne. Ne bi više išlo to, ali da, razmišljao sam o nekim, možda oratoriju, jer me i to davno, prvi kontakt sa filharmonijom koji sam imao je to bila, kad mislim da je Miljenko Puljić bio tada ravnatelj, me tražio da napišem oratorij. Pa mi je tad to bilo prilično apstraktno. Ali evo, danas mi to izgleda prilično realno. Dakle, eto kažem, stalno simboli, znakovi, dolaze te poruke, ali sad se na njih ne oglušujem. Recimo da sam odrastao. Imamo još jedan poziv. Hvala Isusu Marija, izvolite. Hvala Isusu Marija. Uvijek je. Odakle nazovete? Zovem iz Zagreba. Pozdrav. Htjela bih samo pozdraviti gospodina Tončija i voditelja. I ova pjesma je predivna. Evo, mislim, to mi je najljepše što sam čula u zadnjih dugo, dugo vremena. I puno pozdrava i svako dobro vam želim svima. Hvala. Hvala i vama. Evo, samo malo pojašnjenje. Dakle, to je treći dio, završni dio sakralnog koncerta Moja Ave Marija. Prije toga je Hana napisala Dies Irae. I njoj sam odmah dao da radi Dies Irae. Dies Irae je inače bio sastavni dio koncertne forme mise. Onda, kada je, sad samo malo povijesti, nije loše to da ljudi koji dođu 20. na koncert u Lisinski 24. da znaju šta ih čeka. Dies Irae u slobodnom prevodu znači dan gnjeva. Mm-hmm. Sudnji dan, dan gnjeva, dan kazne. To je bilo u vrijeme dok je crkva držala strahom kontrolu nad vjernicima. A onda je osnovna poruka bila Bog je ljubav. I tada je taj dio izvučen kao dio posmrtne mise. On ima, čini mi se, i on ima dosta, 19 stihova koji svi imaju svoja pravila, ali ih
to je jedini dio konsta koji se ne treba držati forme, nego odabereš nekoliko stihova koje ti smataš da su glavna poruka iz Dijesire i onda ga napišeš. To je srednji dio, a sa misom Mediterana počnemo. Tako da je to trodijelni koncert sa Ave Marijom završava. Da, meni je zanimljivo upravo taj zvuk. Evo, baš bih htio malo o tome još da mi kažete. Jel vi dobijete inspiraciju možda slušajući prirodu ili zvukove iz prirode? Ili to jednostavno dođe vama nutarnja nekakva inspiracija za glazbu koju radite, melodiju koju stvarate? Ne znam. to, iskreno. Najiskrenije. Da. Imamo još jedan poziv. Hvala Isi Marija, izvolite. Hvala Isus, čujemo li se? Tko je s nama? Uvijek je bili hvaljeni. Ko nas zove? Odakle nas zovete? Zovemo iz Sarajeva. Mhm. Recite, imate pitanje ili komentar, što? Pozdrav Sarajevu. Evo, gospodina Huljića bih pitao kako je nastala pjesma Marija Magdalena i ima li veze sa tom njegovom duhovnošću. Mm-hmm. Dobro, hvala na pitanju. Tada nisam bio svjestan toga, a sa pozicije današnje, dakle iz današnje perspektive, očito ima. Očito ima. I tu mi smo pobjedili tamo. Bilo je gotovo, sve je bilo jasno. I dan prije finala, kad je to postalo potpuno bjelodano, kad ništa nije postojalo osim toga, počeli su igre da nas se diskvalificira. I tu je igru potegao novinar koji je sa mnom bio na 3 Eurovizije, Norvežanin. I to je bilo jako čudno. Da on potegne pitanje tehničke ispravnosti, ne znam, da se nisam držao pravila eurovizijskih po pitanju vokala, da sam stavio vokale na matice, oni trebaju ići uživo. Ona je A to zaista nisu vokali, ali je zvuk koji sliči na vokal, ali je sin zvuk. I strašno su nam naštetili. Tamo u Izraelu Doris je bila neprikosnovena zvijezda. Radili su partije, obučeni u nju i tako da nas su pobozivali. Uopće nije bilo dileme da pobjeđujemo. I onda se probudi ta druga strana. Završili smo na 4. mjestu i pobjedi, interesantno, djevojka koja je bila zapravo porno, glumila je u porno filmovima i predstavljala je Švedsku. A taj nordijski klan je uvijek jak tu. I mi smo do tad dobro igrali sa njima, dobro smo se razumjeli. I eto, ali nakon toga sam imao, bio je Nazaret magazin, pokušao na jednoj Dori i bila je Noah. Poslije Andreja Šušnjara postala pjevačica, evo sad najdugovječnija pjevačica magazina. Ja sam kao 16-godišnje dijete jer ona je već tad išla na solo pjevanje, na opernu pjevanje. To mi je jako žao što nije odšla. Imali smo veliku šansu. Bila je jako slatka, onako sitna, mala, 16 godina s tim glasom. To je bila čista prilika. Da, evo, s ovim ćemo završiti ovaj dio emisije. Hvala lijepo našem gostu. Prije svega što ste obogatili ovu emisiju sa svojim iskustvom. Vjerujem i vama, dragi gledatelji, da je bilo interesantno. Pa evo, ostanite s nama. Pustit ćemo sada još jedan insert, ovaj puta iz tog dijela Mise Mediterane koji se zove Benediktus. Isto, načulite svoje uši, uživajte u tome. I vidimo se u drugom dijelu. Ja mislim da će biti Dies Irae ili Benediktus. Benediktus. Dobro.
Hvala mi si, Marija. Poštovani gledatelji Laudato televizije, dobrodošli natrag u ovu našu emisiju gdje nam se je pridružio novi naš duhovnik Laudato televizije, pater Marijan Zubak, inače misionar Krvi Kristove. Hvala mi si, Marija, patere, dobrodošli u emisiju More milosrđa. Recite, što za vas znači biti duhovnik Laudato televizije? Navijeke, hvala lijepo na pozivu i evo radujem se da evo možemo i na ovaj način komunicirati ovdje u studiju. Što za mene osobno znači, osim onog još jednog dodatnog zaduženja, rekao bih, znači isto tako jedno novo iskustvo, jer svaki duhovni razgovor, svaki duhovni susret čovjeka obogaćuje, jer svatko od nas u svom životu, u svom poslanju ima isto tako i uspone i padove. I to životno iskustvo onda čovjeka obogaćuje i to dijeljenje zapravo. I čovjek zapravo spoznaje kako u životu ništa nije tako jednostavno, ali s druge strane ništa nije komplicirano. Život je jednostavno takav koji trebamo uzeti iz one Božje perspektive koju nam daje, a to je onu slobodu koju trebamo imati i imamo, ali isto tako u toj slobodi evo imati onu odgovornost za ono što činimo, kako živimo i evo prije svega ono naše životno svjedočanstvo koje je jako bitno. Evo samo da napominjem našim gledateljima da se i dalje mogu javiti putem telefonskih poziva, a pater će rado odgovoriti na vaša pitanja. Samo onda još jedno pojašnjenje, dodatna stvar. Što je zapravo znači biti misionar Krvi Kristove? Jer možda ljudi, čini mi se, u Hrvatskoj nemaju dovoljno znanja o misionarima, osim u ovom, recimo, našem zagrebačkom dijelu gdje ste prisutni. Gdje ste još prisutni zapravo? Pa mi smo prisutni u biti ovdje u Zagrebačkoj nadbiskupiji na dvije lokacije. To je ovdje na Mlinovima gdje je naša formacijska kuća, misijska kuća. I druga lokacija je Prozorje kod Dugog Sela. Tamo imamo duhovno-pastoralni centar za duhovne obnove, duhovne vježbe. I to su zapravo dvije adrese nas misionara. Također, treća adresa koju isto evo, trebam spomenuti, to je Župa Cerije gdje smo prisutni. Znači, Zagrebačka nadbiskupija povjerila nam jednu župu koju smo mi preuzeli i djelujemo također na toj župi pastoralno. Koja je zapravo karizma vaše družbe misionara Krvi Kristove? Pa evo, naša karizma, evo, prvenstveno riječ Božja. Evo, govoriti, navještati, tumačiti, ali prije svega evo, svojim životom, ono što želimo reći, što navještamo, evo, prije svega naglasak je upravo na to naš život, znači svojim životom svjedočiti, svojim životom, svojim životnim primjerom, evo, govoriti o toj riječi Božju, koju doživljavam, koju proživljavam i zapravo to je ono iskustvo koje evo ja trebam iznijeti kroz tu riječ koju mi evo Gospodin daje. Koliko vas ima misionara u Hrvatskoj? Jako puno. Nas 4 svećenika i 8 bogoslova. Kako izgleda formacija kod vas? Formacija manje više kao i ostalim redovima ili družbama. Godina dana postulature ili kandidature, nazovimo tako. Zatim slijedi novicijat i nakon novicijata normalno slijedi ovaj fakultet, to jest privremeni zavjeti, privremena obećanja. U 5. godini budu vječna obećanja i to je odmah priprema za džakonat i poslije svećeničko ređenje. Ali jedan dio imate formacije u Italiji, jel? Također zajedno s Talijanima, znači sa subraćom u Italiji, s talijanskom provincijom, imamo zajednički novicijat. Evo, to je jedan dio evo, gdje možemo doći na one naše izvore družbe, korijene družbe i evo u toj jednoj većoj zajednici osjetiti isto ono bogatstvo zajednice koje isto tako evo bitno i koje isto tako daje jedno svjedočanstvo, jedan poticaj i jednu ljepotu. Kako ste zapravo vi čuli onda za misionare Krvi Kristove? Da. Vi niste iz Zagreba, niste bili tu u doticaju s njim? Nisam, ja sam tad još bio u Njemačkoj, tamo sam živio i radio i čuo sam zapravo od moje sestre koja mi je pričala svjedočanstvo, jer misionari su bili kod nje na župi, imali su duhovnu obnovu i ona to njeno osobno svjedočanstvo, evo kako je ona doživjela i to me onako malo zaintegriralo. Onda sam poslije malo
pokušao doznat nešto o njima, jer isto kako je to mlada družba u Hrvatskoj, nema nešto puno. I tako sam malo evo, nešto istražio o njima, čuo se s njima, došao na jednu duhovnu obnovu koju nikad neću zaboraviti. Jer, evo, spomenuo sam, bio sam u Njemačkoj i tad kad sam se prijavio za tu duhovnu obnovu za mlade, međuvremenu duhovna obnova je otkazana. Ja sam bio prijavljen, a oni nisu imali moj kontakt da mi jave da je duhovna obnova otkazana. Ja sam došao sve redovno kako je bilo po planu i kad sam došao, onda jedan od patera je rekao, ok, ti si došao i nas dva ćemo imati duhovnu obnovu. I tako da on praktički evo, za mene imao tu duhovnu obnovu koju nikad neću zaboraviti. To su bile individualne duhovne vježbe. Pa evo, nešto neplanirano, a s druge strane nešto jako intenzivno i jedno obogaćenje za mene koje evo, još uvijek nosim u svom srcu. Kako onda zapravo došao vaš svećenički poziv, obzirom da ste rekli da ste radili da. I eto, zarađivali za kruh u Njemačkoj i onda na jednom otišli u svećenike? Da. To je bila ona prekretnica, jer znam kad sam otišao u Njemačku, otišao sam s jednim ciljem. Nešto novaca zaraditi, pripremiti se za osnivanje svoje obitelji. Imao sam u planu ženice, osnovati svoju obitelj, evo, živjeti obiteljskim životom. Kad sam otišao u Njemačku, to se nekako preokrenulo. Znači, želja je ostala ista zaraditi i evo planirati da se ženim. Ali s druge strane osjetio sam jednu prazninu upravo duhovnog života. Jer tamo sam otišao isključivo, evo, kao što sam rekao, znači radit, zaradit i doći u neko određeno vrijeme opet u Hrvatsku i tu nastaviti svoj život. I tamo, evo, upravo u tom vremenu koliko sam bio, sam osjetio strašnu potrebu za Euharistijom, za sakramentima, gdje sam počeo više vrednovati ono što sam imao, a nisam toliko prakticirao u svom životu. Nisam živio ono što mi je bilo na neki način, evo izvoli, uzmi. A ja sam često puta prolazio pokraj tog. I to je ono što i sad i dan danas razmišljamo o puno stvari koje mi Gospodin daje, a evo s druge strane kako ih ja koristim, je li ih ja uzimam u svom životu. I taj evo sakramentalni život, Euharistija, sveta ispovjed koju sam spomenuo, to je bilo dosta onako, baš živo u meni prisutno, ta jedna želja, evo otići na svetu misu, otići ispovjediti se. I evo nakon tog mog povratka, evo to je opet na neki način došlo na svoje mjesto i evo to jedno vrednovanje upravo onog što imamo svakodnevno, a često puta ne znamo cijeniti, ne znamo evo, iskoristiti to, rekao bih. I evo, more milosrđa, Gospodin nam daje svakodnevno u izobilju, evo koliko ga koristim. Pozivam samo gledatelje da se mogu javiti u naš studio na broj telefona 017888595. Evo, nastavimo mi naš razgovor. Dakle, kad ste ušli u formaciju, koliko ste imali godina? Jako mlad, s 30 godina. 30 godina. Da. I to je trajalo jedno 5-6 godina, vjerojatno. Pa negdje 6-7 godina na fakultet, novicijat, sve. Jeste li imali kušnje u tom periodu dok ste bili u formaciji da ste možda ipak donijeli krivu odluku? Jesam. To su bili isključivo, rekao bih, međuljudski problemi, situacije koje onako čovjeku udarnu nekad onako, gdje čovjek dođe do zida i onda ne zna evo, je li to stvarno put ili nije ili što je već. Ali ja uvijek kažem i uvijek tako razmišljam i tad sam tako razmišljao, gdje god idem, idem ja. Iako danas imam s vama problem, otići ću od vas, susrešću se s nekim drugim, to ne znači da i s tom drugom osobom neću imati problem. Ili s trećom, četvrtom, petom ili desetom, nebitno s kim. Znači, gdje god idem ja, nosim ono što je u meni, u što je prisutno u mom životu. I ako ja ne mogu realizirati određeni problem, naći ono najbolje rješenje koje se može evo, uzeti, ponuditi isto tako nekom, onda isto tako, gdje god odem, imat ću uvijek iste probleme. To je to. I to je ono što je jako bitno, potrebno u životu, evo znat stat i evo pogledat. Uvijek postoji rješenje. Ali
da doći do određenog rješenja potrebno je i vremena, potrebno je i molitve, i strpljivosti, i poniznosti. I to je ono što evo, svakodnevno trebamo gledati u svom životu, koliko je to uistinu prisutno. Imamo sad jedan poziv kojeg ćemo primiti. Hvaljen Isusi Marija, izvolite. Čujemo li se? Halo, jel me čujete? Čujemo vas jasno i glasno. Hvaljen Isusi Marija. Uvijek, ja odakle? Sam jedna Marija iz okolice Zagreba. Uh-huh. Ja sam samo patera htjela zamoliti da mi odgovori kako i šta ja, kao i vjernica, ja. Meni je ove zadnje vrijeme donijelo puno, puno duhovnog iskustva. Ali starija sam osoba, to se možda čuje. Ja bih molila da se poradi na tome da svjedočenje, prvo svjedočenje, ja smatram po Jakovljevoj poslanici, vjera bez djela nije vjera. Da se provjeri, da se učini nešto, da riječ Božja na svetim misama i izvan njih kad se hoće podijeliti, dopre do onih koji slušaju. Ja odmah ispovjedam da slabije slušam, čujem s obzirom na moje godine, ali ne svagdje. Neki svećenici govore tako da se čuje točka i zarez, ali većina se ne čuje, a ljudima je neprijatno i neugodno što sam ja prevladala da kažu da nisu ni malo ili ništa čuli od riječi Božje koje one navješćuju. Samo toliko. Hvala puno. Ajmo malo preformulirati to pitanje. Hvala vam, gospođo, na vašem pozivu. Dakle, što je to što vi kao svećenik ili svećenici, govoreći u pluralu, možete napraviti da ono što vi govorite stvarno izvire od Duha Svetoga, odnosno iznutrine, i da su vaša djela zapravo sukladna vašim riječima? To je ono što sam prethodno evo rekao. To je onaj naš osobni život. To je onaj naš osobni susret sa riječju Božjom. To je ono naše životno iskustvo. I onda kad to čovjek stavi u jedan paket koji želi nekom pokloniti, onda to taj slušatelj, gledatelj, onaj koji vas prati, koji je na svetoj misi, onda on to osjeti da to dolazi iznutrine. I to je ono evo na čemu ne samo mi svećenici trebamo raditi, nego svaki čovjek. Evo taj susret s Božjom riječju da bude uistinu prožet. Znači, što mi ta riječ Božja govori, što mi ona poručuje, kako ju mogu prakticirati u svom životu i isto tako po tom prakticiranju, koje je to moje iskustvo, gdje sam ja evo doživio tu Božju prisutnost, koje je moje svjedočanstvo evo da je Bog bio prisutan u mom životu. Što bi rekli zapravo, evo, često se tako govori, ovo što, i vi ste taj izraz upotrebili, utjeloviti nekako tu riječ u svakodnevici. Neka to zvuči kao apstraktan pojam, nešto što svećenici govore, a možda nije dovoljno jasno ljudima. Na šta se to odnosi? Da bismo isto tako čuli riječ Božju, potrebno je određeno tlo, to jest potrebno je naše srce koje je više ili manje otvoreno ili više ili manje zatvoreno. I onda često puta se može dogoditi da mi riječ Božju i čujemo i o njoj možda mislimo, ali ne možemo ju nikako spustiti u svoj život. Zato uvijek naglašavam i taj sakramentalni život koji je jako bitan, da bi čovjeka pripremio, osposobio da ta riječ Božja može se utjeloviti. Da ta riječ Božja može nastati u mom životu. Da ta riječ Božja bude svjedočanstvo u mom životu i po mom životu. I to je ono, evo, pripremiti to tlo. Znači, nije samo ono, ja ću čuti riječ Božju, nego to što čujem trebam spustiti u svoje srce. I kako se to radi? E, to je ono vrijeme koje nam je potrebno, a često puta kažemo nemam vremena. Nemam vremena, ne stignem moliti. Nemam vremena, ne stignem ovo ili ono. Ali vremena je dovoljno. Možda se samo malo reorganizirati u određenom danu ili u tjednu. Pa evo, znači, nije istina u 24 sata da mi nemamo vremena za bilo što. Imamo za bilo što.
i za televiziju, i za mobitel, i za slobodne aktivnosti, za sport, za kazalište, za bilo gdje otići. Ali samo evo znat posložiti sve na svoje mjesto. A isto tako, da bismo mogli, da bismo htjeli to posložiti sve na svoje mjesto, isto tako potrebno je malo stati. Potrebno je pogledati kud ide moj život, što moj život donosi. Moj život, evo, jednog dana doći će kraju. U čemu će me ljudi pamtiti? Što sam ja ostavio iza sebe? U našim osobnim kontaktima, u našim razgovorima, u našem životnom poslanju, u našem poslu koji možemo obavljati ovako ili onako. To je sve ono što, evo, činim. Ali kako? Činim li ja to sa srcem ili činim li nešto, evo, što trebam, što moram? A što učiniti kad, evo, zastanemo, ali misli se roje, lete, teško se sabrati? To je ono vrijeme sabranosti. Znači, ne možemo iz određenog movinga, iz onog jednog pokreta aktivnosti stat. Pa, potrebno je stat, ali potrebno isto tako uzeti vrijeme, evo, opustiti se. Evo, pozvati gospodina u svoj život. I to je ono što trebamo svakodnevno činiti. Ne, evo, sad mi je palo na pamet, pa evo, ja ću danas malo sjest, pa ću malo razmišljati o Božoj riječi. Teško, jer moj je život pun sa različitim porukama koje sam svjesno ili nesvjesno pokupio u našim susretima, na raznim mjestima gdje sam bio. Znači, mi to sve upijamo. I onda je potrebno, znači, evo, znat to filtrirati. Što mi je potrebno u životu, što mi nije potrebno. Znači, čime se ja hranim, osim ove hrane koja mi je potrebna za održavanje moga tijela, moga života, isto tako u duhovnom životu, s čim se ja hranim? Postoji li uopće hrana, ova duhovna, koju ja prakticiram u svom životu? Jeste li se nadali zapravo da ćete biti duhovnik jedne Laudato televizije? Pa nisam. Iskreno rečeno, govoreći, nisam čovjek od nekakve javnosti, od nekakve popularnosti, od nekakvog isticanja. Volim onu onako, više onako zadnje klupe. Ali ja uvijek kažem, evo, ako gospodin me stavlja negdje, onda me stavlja sigurno s određenim razlogom. I evo, to uvijek želim isto tako u onom zdravom smislu riječju iskoristiti. Znači, gospodin mi nešto daje, ja to uzimam i želim, evo, to što sam primio od njega, znači, znat preusmjeriti, dat onima koji očekuju, evo, od mene nešto. Kako zapravo prepoznati taj Božji glas u sebi? Pa to je prvenstveno onaj unutarnji mir koji je jako bitan i koji je jedan, evo, od glavnih čimbenika. Zatim je isto tako potrebno, evo, ono osluškivanje, razlučivanje, što Sveti Ignacije kaže, znat razlučivati. Puno nam je toga u svakodnevici općenito dano, ponuđeno, ali sve mi ne koristi, znači ne moram sve uzeti. I to jest, trebam uzeti ono što mogu u svom životu prakticirati, ono što mogu u svom životu živjeti i isto tako ono što mogu u svom životu opet nekom ponuditi. A sve ostalo je samo hrpa koja me jednostavno može ugušiti u tom svemu. Gdje ću se ja izgubiti i gdje ću ja zapravo, evo, nestati. Da, kako zapravo vi uspijete, mogu tako pitati, nositi svo to breme koje možda ljudi istresaju pred vas, govorimo o ispovjedima, o duhovnim razgovorima, nije jednostavno nositi tu težinu na sebi koju primite zapravo i duhovno preko ljudi koji vam se povjeravaju? Pa evo da, kroz duhovne razgovore, kroz ispovjedi, kroz različite, evo, susrete, čovjek uvijek, znači, je u toj situaciji, evo, pogotovo kao duhovnik, kao svećenik, slušam nešto što često puta nije ugodno, nije lako za čut, ali s druge strane, ja to ne uzimam sebi, ja to predajem gospodinu. Ja sam samo posrednik između onoga tko govori, tko je došao, evo, tražiti tu pomoć, tko je došao pred to more milosrđa. I s druge strane, znam kom trebam predati. Onomu od kog zapravo crpim snagu.
jer svako jutro kad započinjem dan, predajem mu i svoj život i sve ljude koji ću susrest, s kojima ću evo komunicirati, raditi, surađivati. Evo, da te uvijek susreti, da ti naši zajednički evo, aktivnosti, događaji, ovisi o čemu je riječ, budu uistinu prožeti Bogom. Jer sve ono što radimo, kao što sam rekao, možemo raditi ovako i onako, ali gdje je prisutan Bog i u čemu mi radimo s Bogom, u čemu mi surađujemo s Bogom, to je daleko kvalitetnije, bolje, jer to je blagoslovljeno. A ono što mi radimo bez Boga, to vrlo brzo nestane i izgubi se onaj trag. A naš život treba ostavljati onaj trag. Evo, tud je prošla određena osoba, tud je prošao Isus Krist. Znači, on je ostavio trag. I tko god ide njegovim tragom, on zna za kim ide, ali isto tako i što na tom putu, po tom tragu, može naći i što može evo, uzeti za svoj život. Imamo još jedan poziv, to je posljednji poziv večeras. Hvala Isus i Marija. Uvijek je ko nas zove i odakle. Slavica vas zove. Evo, lijepo vas pozdravljam u studiju. I htjela bih pitati svećenika. U zadnje ovo vrijeme, ove korone, toliko toga dolazi putem WhatsAppa, poruka. Dobivam videe kao neki čovjek hoda, poziv. Mislim, ništa neće s tim. Ja ga nisam ništa razumjela, preslušala sam. Prijateljica mi šalje odgovor da će se moliti za mene, očito ono, imam osjećaj kao da sam ja manje vjernik od toga. Mene je zalovio od te pozadine, tih videa. Mislim, osjećam se ružno, jer niti to govore svećenici, onda kao bi pišu kad bi svećenici bili bolji, ne bi ovi govorili. Totalno sam zbunjena, ja to brišem i mislim da to nije... Da to nije s Božje strane. Eto, šta da kažem. Ja ne mogu reći da sam sveti čovjek, ali težim, volim ljude, volim koliko mogu, idem u crkvu i vjerujem u Isusa i čuda toga se dogodila. I znam sad, pater Horvat i Stjepanom, ono, išli smo i na kolodvor. Volim, eto, da skratim priču. Evo, da konkretno me ovo buni, ove poruke... Ispada kao da sam ja manji ili bilo ko vjernik jer neću slušati tu neku čudnu osobu. Gledam na video koja poziva kao dogodit će se, izađite, dolazite, krenite. Iza toga ona neka pjesma, je ona muzika jeziva. Ja se toga bojim, moram priznati da se toga bojim. A uvjerava me se da je, ne znam, ne, te, molim vas, hvala vam, ne znam točno kako bi vam to... Dobro, prenela. Mislim da razumio pater o čemu se radi. Dvije stvari koje su jako bitne. Sve ono što nam unosi nemir u naš život, nesigurnost, to trebamo ostaviti po strani. Jer to ne smije biti hrana našeg života, našeg bića. S druge strane, mi kao vjernici, čega se bojimo? Ako ispovjedamo u vjerovanju, ni vrata paklena neće je nadvladati. Govoreći o crkvi, a crkva smo svi mi, onda čemu strah? I to je ono što trebamo evo, često puta u danu evo, i prisjetiti se Božje prisutnosti, ali isto tako i posvijestiti. Ja sam u Božjoj prisutnosti i meni se neće ništa dogoditi ono što nije u Božjem naumu, u Božjem planu. Ja sebe stavljam u Božje ruke i želim tako i ostati. I sve ovo što dolazi s lijeve ili desne strane, ovako ili onako, to evo što je gospođa rekla, te razne informacije, ne želim uopće to ni čitat, ni gledat, ni analizirat. Da, isto tako znači. Teško je filtrirati te stvari nekad. Ali evo trebamo biti odlučni, znači u tim najjednostavnijim stvarima, ono što unosi nemir u moje srce, u moj život, ne želim biti u takvoj prisutnosti. Ne želim to zapravo iščitavati, gledati i sebe hraniti s tim. I ljubiti zapravo prije svega svoga brata, subrata, svećenika i svakog onog ko nam je stavljen na put. Svi smo mi slabiji i grešni i svašta nam se događa u životu i nitko od nas nije savršen.
A jedno je Bog savršen i njegova ljubav i njegovo milosrđe. I za time trebamo težiti. Evo, sad ćemo zapravo i završiti onda u tom tonu s jednom molitvom koju obično imamo na kraju emisije. Ja ću započeti, vi dodajte i molimo vas za blagoslov na kraju. Evo, dragi Isuse, dolazimo pred tebe, puni smo možda svakakih briga. Evo što je ova gospođa rekla, svakakih sadržaja, teško nam je filtrirati sve ono što dolazi i nekako proći kroz to, a da ostanemo neokrznuti, mislim da nije ni moguće. Ali pomozi nam, Gospodine, očisti nas od svega onoga što nam krade mir, što uništava ono dobro, lijepo, plemenito u nama, ono što si ti postavio. Baš te molim da pomogneš svima nama vidjeti i prepoznati tvoje tragove u ovom svijetu, tvoje znakove koje nam možda i suptilno daješ, da ih postanemo svjesni, da primijetimo tebe, da primijetimo tvoju prisutnost u drugim ljudima, u događajima koji nam se događaju svakodnevno, u onom bližnjem, u onom bratu, sestri, u onom prolazniku na ulici. Molim te za tu osjetljivost za druge ljude. Molim te da baš u našem srcu bude mjesta za ljubav. Molim te, pomozi nam da izađemo iz svojih ljuštora, da se ne bojimo, biti slabi i ranjivi i sve ono što si i ti bio. Molim te, Gospodine, da prihvatimo to malo dijete koje se u nama čuči, skriva i želi izaći van, da postanemo kao ta djeca o kojoj si ti govori u Evanđelju, da naučimo zapravo biti očeva djeca, da naučimo što znači biti dijete Božje i da ovome svijetu nedostaje upravo te nevinosti, čistoće djeteta, da naša srca budu takva, da budu ona puna povjerenja u tebe koji si put, istina i život. Amen. Gospodine, evo, u ovom danu koji evo dolazi svom kraju, želim ti zahvaliti evo na tvoju prisutnost u životu svakoga od nas, u životu svakoga gledatelja Laudato televizije, u životu svih onih s kojima smo povezani na bilo koji način. Molimo te, Gospodine, da u svom životu možemo uvijek gledat na ono dobro koje činiš u nama i po nama i da isto tako budemo otvoreni na to dobro i da to dobro možemo dijeliti s drugima, jer na to smo pozvani. Da naš život ostavlja onaj trag dobrote. Molimo te, Gospodine, i za one trenutke kada smo počinili nešto što nije u skladu s tvojom voljom, što nije u skladu s tvojim zapovjedima. Molimo te za tvoje milosrđe, da tvoje more milosrđa spusti se na sve nas, na naš život, na naše obitelji, na naše zajednice, na ovu Laudato televiziju, na sve slušatelje i da osjete tvoju ljubav, da si ti iz ljubavi prema Ocu, iz ljubavi prema poslanju koje si primio od Oca, da dođeš i da budeš s nama u svemu jednako osim u grijehu. Zato te molim, Gospodine, evo da naše srce bude svakodnevno slobodno od svih informacija koje primamo, koje nisu dobre, koje nam unose nemir, nepouzdanje, nepovjerenje. Zato te molimo, Gospodine, da u naše srce doneseš mir, ljubav, povjerenje, predanje, sve ono što nam je potrebno u životu i da u svojoj svakodnevici znamo uvijek da si ti prisutan. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Ostajte u miru. Bogu hvala. Evo, dragi gledatelji, mislim da s ovim možemo lijepo završiti ovu emisiju. Hvala vam na pozornosti i do viđenja. Thank you.
naš Bog dolazi, da obećanje ispuni. Ispusti na nas kišu milosti. Naš Bog dolazi, da obećanje ispuni. Ispusti na nas kišu milosti. Naš Bog dolazi, da obećanje ispuni. Ispusti na nas kišu milosti. Naš Bog dolazi, da obećanje ispuni. Ispusti na nas kišu milosti. Gospodine Isuse Hriste, klanjamo Ti se i blagoslivljamo u presvetom oltarskom sakramentu. Hvala Ti, Gospodine, na ovim trenucima gdje možemo biti s Tobom i pred Tobom, gdje Ti možemo izreći svoje nakane i svoje potrebe, svoje želje, svoje očekivanja. Hvala Ti na ovom trenutku gdje možeš progovoriti našem srcu. Gospodine, Ti si tu,
prisutan u ovoj bijeloj hostiji, u liku kruha. Ti si tu kao nada grešnika, okrepa umornih, radost tužnih. Ti si tu za nas, da nam otvoriš vrata raja i dovedeš nas do svoga Oca. Ti nam se, Gospodine, daruješ i u svojoj riječi. Stoga želimo razmišljati pred Tobom o Tvojim riječima, moliti Te za sve ljude koje si otkupio svojom predragocjenom krvlju, svojim križem. Osobito za one po kojima ti si tu. Hvala Ti, Gospodine, na svim ljudima koje stavljaš na naš životni put. Ti, Isuse, želiš da Tvoja riječ dođe do nakraja svijeta, do svih ljudi i naroda, jer je Tvoja riječ istina i svjetlo. Mnogi narodi žive u tami zablude, jer nisu još čuli Tvoju riječ. Ona do njih još nije došla. Stoga se klanjaju krivim bogovima i slušaju njih. Isuse, pozovi mnoge mlade danas da Tvoju riječ kao neumorni misionari nose poganskim narodima, a milost svoju podaj svim narodima da rado čuju i prime Tvoju riječ snagom Tvoga duha. Isuse, u današnjem svijetu mnogi govore, radio, televizije, novine, filmovi i mnoga druga sredstva za širenje riječi stoje današnjem čovjeku na raspolaganju. Stoga danas želim predati staviti sve osobe koje imaju u rukama sredstva priopćavanja, sve novine, sve agencijske kuće i sve televizijske postaje. Budi blagoslovljen u svima koji se služe tehničkom mogućnostima da prošire istinu, da pozivaju na ljubav i praštanje. Daj da se njima služe oni koji ih koriste u dobre i plemenite svrhe. Prati njihovo djelovanje i neka donose ploda u ljudskim srcima. Neka taj plod bude mir, ljubav, predanje, povjerenje, zajedništvo. Molimo Te, Gospodine, i za sve koji zlorabe tehničke mogućnosti informiranja, šireći laži, duh nasilja, raspuštenosti i svakog nemorala. Neka se obrate, neka slušaju Tvoju riječ istine i ljubavi, pravednosti i mira i stave joj se u službu. Isuse, posebno su mladi danas ugroženi mnogim riječima, informacijama, slikama. A mladi traže pravu riječ, riječ istine, ljubavi i mira. Ti im progovori, Ti ih rasvijetli. I pomozi da im roditelji i vjeroučitelji mogu navijestiti Tvoju riječ. Da se Tvojom riječi oduševe, pa i da ona u njima mogne rast i donosit obilan rod. Isuse, reci sada svoju riječ i iscijeli moju dušu, da Tvoju riječ prihvatim. Očisti moju obitelj i svako ljudsko srce, osposobi za slušanje i vršenje Tvoje riječi. Oslobodi me i zaštiti od duha laži,
otjeraj od mene i od ovog svijeta onoga koji donosi nemir, nepovjerenje, prkos, inat, začetnika lažne riječi. Milost mi podaj da budem otvoren tvojoj riječi, posebice kad mi je teško. Blagoslovi one koji sada čekaju pravu riječ od roditelja, prijatelja, odgojitelja. Reci svoju božansku riječ da im duša i tijelo ozdrave. Proslavi se u meni i učini me svjedokom svoje riječi. Hvala ti, Gospodine Isuse. Zoveš, daj da krenem.
i ti si moj. Duše sveti, napoj srce povjerenjem, gdje go zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru u visine, znam da spasitelj je ovdje. Duše sveti, napoj srce povjerenjem, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru u visine, znam da spasitelj je ovdje. Gospodine, pred Tobom se sagiba moja duša. K Tebi teži tijelo moje i pamet moja. Pred Tobom postajem miran. Od Tebe bih želio živjeti. Kod Tebe bih htio ostati. Za Tebe bih se želio držati. Isuse, daj da budem uzate. Zahvaljujem Ti što je sada Tvoje srce otvoreno za mene. Ono je probodeno s ulicom vojnika da mogne biti otvoreno za sve koji te traže. Isuse, tražim te, trebam te. Hoću da kod tebe bude moja domovina zauvijek. Zahvaljujem ti što iz tvoga otvorenog srca potekla krv i voda. To je krv spasenja i voda milosti. Voda Duha Svetoga. Voda koja daje da pustinja procvjeta. Isuse, zahvaljujem ti što si učinio da moj život procvjeta. Izli svoju dragocjenu krv na moj život. Jer toliko je toga u meni što pred tobom ne može postojati. Zahvaljujem ti, Gospodine, što svoj život smijem očistiti u tvojoj krvi. Zahvaljujem ti što si svoju krv prolio nad sve koji trebaju biti spašeni. Kao što je Mojsije izlio nad svoj puk krv saveza, tako ti sada izlivaš krv saveza iznad svakog naroda. Čisti sada, Gospodine, moje srce, jer ti ga predajem. Čisti sada moje usne, jer te slavim. Čisti sada moje ruke, jer ih sklapam pred tobom. Čisti sada moje misli, jer su tebi upravljene. Isuse, zahvaljujem ti za krv saveza. Zahvaljujem ti što sada misliš na sve ljude koji predate donosi. Isuse, potrebna im je tvoje otkupljenje. Oni su svi utopljeni u mračne valove ovoga vremena. Povukla ih je za sobom udaljenost od tebe i njihovo samoljublje. Gospodine, spasi ih.
izlijevam sada u Tvoje sveto ime Tvoju predragocjenu krv nad ljude koje volim, nad sve koje nosim u svom srcu, nad sve one koji su se preporučili u moju molitvu, kojima sam obećao molitvu. Daj da po Tvojoj krvi otkupljenja budu spašeni. Zahvaljujem Ti što iz Tvog srca izvire voda milosti. Zahvaljujem Ti što me više ništa ne dijeli od Tebe. Zahvaljujem Ti što se više ne sjećaš mojih grijeha. Zahvaljujem Ti što smijem stajati pred Tobom kao vlastito Božje dijete, kao njegov sin, kao njegova kćerka, u snazi Tvoga svetog imena. Isuse, zahvaljujem Ti što smijem danas reći. Hoću Ti pripadati. Sklapam s Tobom novi vječni savez. Uzmi me posve u svoje ruke. Privuci me na svoje srce. Raspolaži mojim životom i mojom sudbinom. Oduzmi od mene sve što me dijeli od Tebe. I daj mi sve što me približuje Tebi. Tebe želim slušati i što god narediš želim učiniti. Daj mi zato svoju snagu i svoj duh. Tvoja milost dotiče nas,
tvoja ruka iscjeljuje. Tvori su tvoji moje sklonište. S neba dao si njima, koji svaku slast u sebi ima. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Isus, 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 Isus. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu.
Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica, Presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Amen. Gospod blagoslovi.